presudom, naravno, ne slažemo se nikako sa pravnim stajalištem suda, mi ćemo se žaliti. Javnost će biti obaviještena detaljnije o razlozima žalbe kada dobijemo pisani prijepis presude. Sud je odlučio prihvatiti obranu okrivljenog da je pao u nesvijest, čime se optužba nikako ne slaže. I smatram da smo mi kao optužba ponudili dovoljno dokaza za to. Smatrate li da ovo zapravo vodi sada u presedan? Da se uvaži nešto što je iznenadni i nenajavljeni gubitak svijeta? Po nama jest, mi smo to i naglašavali u završnoj riječi, sam ja naglasila. U svakom slučaju, ja ne znam za niti jednu presudu kao takvu da bi nekome bio uvažen razlog padanja u nesvijest kao razlog nesreće. Što još mislite da je zapravo protivno tome iz onog dijela sudskog iskaza na sudu i onih svjedoka koji su razgovarali s tim telefonom? Možete nam pobrojiti što sve zapravo se suprotstavlja ovakvom? Pa ja sam već sve navela u završnoj riječi, to u više navrata, i čuli ste i sami, bili ste prisutni, isto smo naglašavali u žalbi, i u biti o svemu detaljnije ćete biti izvješteni kad budemo dobili pisani prijepis. To je sve. Kakav je sad tijek? Dakle, žalba, znate i sami, podnosi se žalba koja odlučuje više sud, da li će to biti županijski sud Zadar ili neki drugi sud, to mi sad ne znamo. Su neki iskazi među vremenom promijenjeni između prvog i drugog? A dobro, to je sve predmet postupka, o tome je već bilo riječi u predmetu postupka. To je sve. A recite nam, je li sporno, zadnji put su vještaci, samo trenutak matu, zadnji put su... Dakle, gospođa neurolog je rekla da je sinkopa nešto što se gubitak svijesti koji se događa isključivo u sjedećem položaju, da ne uzrokuje amneziju ni prije ni poslije samog događaja, dakle to gubitka svijesti. Dakle, je li dokazano? I to smo naglasili, dakle, više toga je navedeno, između ostaloga i da nije pao sa stolice. To smo isto dokazivali, sud očito to nije uvažio, držao se teze da optužba ne može dokazati da nije pao u nesvijest. Znači, žalba će biti slično kod nas.